Tensei. Nagato je rođen u zemlji Kiše, mjestu gdje rat nikada nije prestajao, već je samo mijenjao imena. Dok su se velike nacije borile za moć, ova mala zemlja bila je zgazište njihovih ambicija. Za dijete poput Nagata, mir je bio samo riječ bez značenja. Njegovi roditelji bili su obični civili. Nisu nosili čelozaštitnike, nisu znali jutsu, ali su znali strah. Jedne noći u kuću su im upali shinobi iz Konohe, uvjereni da se unutra kriju neprijatelji. U panici i nerazumijevanju roditelji su ubijeni pred Nagatovim očima. Tada se dogodilo nešto nezamislivo. U trenutku krajnje boli, očaja i gubitka, Nagatove oči su se promijenile. Probudio se Rinnegan, legendarne oči za koje se vjerovalo da pripadaju samo božanstvima. Shinobiji su pali mrtvi, a dijete ostalo samo, okruženo tijelima i tišinom. Tog dana Nagato nije postao shinobi. Postao je dijete koje je shvatilo jednu istinu. Svijet funkcioniše samo kroz bol. Lutajući ruševinama, izgladnio i slomljen, upoznao je dvoje siročadi. Dječaka vatrenog pogleda po imenu Yahiko i tiho, ali snažno djevojče Konan. Troje djece bez doma, bez budućnosti, ali s istim snom. Željeli su mir. Njihovo prijateljstvo nije rođeno iz sreće, već iz gladi, straha i svakodnevnog preživljavanja. Yahiko je bio glas koji je govorio ono što su svi mislili. Konan je bila ravnoteža, razum i suosjećanje. A Nagato? On je bio snaga koja još nije znala koliko je opasna. Njihove sudbine zauvijek se mijenjaju onog dana kada upoznaju jednog čovjeka, shinobija koji je vjerovao da se svijet može promijeniti. Njegovo ime bilo je Jiraiya. On u Nagatu vidi nešto što nisam Nagato ne razumije. Dijete iz proročanstva. Dijete koje može donijeti spas. Ili potpuno uništenje svijeta. Ali sudbina rijetko bira svjetlo. I tek je počela da piše Nagatovu tragediju. Dolazak Jiraiye u živote troje siročadi nije bio slučajnost. Isprva ih je planirao samo nahraniti i otići, ali kada je ugledao Nagatove oči, zastao je. Rinnegan. Oči iz legendi, oči mudraca 6 puteva. Jiraiya je tada shvatio da ovo nisu obična djeca. Ostao je s njima godinama. Učio ih je ninjutsu, strategiji, ali najviše, šta znači boriti se za nešto više od sebe. Yahiko je brzo postao vođa. Govorio je glasno, sanjao veliko i vjerovao da se rat može zaustaviti ako neko ima dovoljno hrabrosti. Konan je bila tiha snaga, uvijek uz Ahika, uvijek uz Nagata. A Nagato, on je učio brzo. Prebrzo. Njegova moć rasla je zajedno s njegovim razumijevanjem svijeta. Shvatio je da shinobiji ratuju ne zato što moraju, već zato što ne poznaju bol drugih. U njemu se rađala ideja, ako svi osjete istu bol, rat će prestati. Nakon Jiraiinog odlaska, troje prijatelja nisu se razišli. Naprotiv, osnovali su organizaciju. Nazvali su je Akatsuki. U početku, Akatsuki nije bio mračna organizacija kakvu svijet danas pamti. Bio je to pokret otpora. Njihov cilj bio je jednostavan. Zaštititi zemlju Kiše i donijeti mir bez rata. Yahiko je bio simbol nade. Ljudi su ga slijedili, vjerovali su mu. Nagato je stajao u sjeni kao snaga koja štiti san. Konan je bila stup koji ih je držao zajedno. Ali mir privlači pažnju onih koji žive od rata. Hanzo Salamander, vladar zemlje Kiše, vidio je Akatsuki kao prijetnju. U dogovoru sa sjenama Konohe postavio je zamku. Taj dan je bio prelomni trenutak. Hanzo je zarobio Konan i natjerao Ahika na nemogući izbor. Da spasi Konan, morao je izdati svoje ideale. Ali Yahiko nije bio takav vođa. Pred Nagatovim očima, Yahiko se sam bacio na njegov kunai. Umro je sa osmijehom. Vjerujući u Nagata. Taj trenutak je slomio sve. Nagato nije izgubio samo prijatelja. I izgubio je vjeru u svijet bez boli. Njegov krik probudio je pravu moć Rinnegana. Hanzo je poražen. Akatsuki je umro. I ponovo se rodio. Od tog dana Nagato više nije slijedio Yahikov san. Preuzeo je njegovo tijelo. Preuzeo je njegovo ime. Svijet ga više neće upoznati kao Nagata, već kao Pain. Smrt Ahika nije stvorila čudovište. Stvorila je ideologiju. Nagato je shvatio da mir ne može doći pregovorima niti lijepim riječima. Svijet shinobija razumije samo jedno bol. Ako svi osjete istu patnju, rat će izgubiti smisao. Tako je rođen Pain. Nagato je svoje krhko tijelo sakrio u sjenu daleko od bojišta. Umjesto sebe koristio je 6 tijela, 6 puteva bola, svaki predstavnik smrti, rata i kazne. Deva put, glas božanstva. A Asura put, čisto uništenje. Human put,
krađa duše. Animal put, beskrajni pozivi čudovišta. Peta put, apsorpcija Jutsua. Naraka put, sud i presuda. Svako tijelo bilo je mrtvo, ali svako je gledalo svijet Nagatovim očima. Akatsuki više nije bio pokret za mir. Postao je oruđe kontrole. Pain je vjerovao da će prikupljanjem repatih zvijeri stvoriti ultimativno oružje, nešto što će natjerati cijeli svijet da se boji rata više nego smrti. U njegovoj filozofiji patnja nije bila zlo. Bila je učitelj. Kada je napao Konohu, nije to učinio iz mržnje. Učinio je to kao lekciju. Selo je sravnjeno sa zemljom. Hiljade su poginule. A Pain je stajao iznad ruševina kao bog koji pita: jeste li sada shvatili bol? Ali sudbina je imala drugačiji plan. Susret s Narutom nije bio samo borba. Bio je sudar ideologija. Naruto, dječak koji je također izgubio sve, ali nije odustao od nade, postavio je pitanje koje je slomilo Paina. Šta dolazi poslije bola? Po prvi put, Nagato je posumnjao. U Narutovim riječima vidio je Ahika. Vidio je san koji je sahranio. I shvatio je da je postao ono protiv čega se borio. Tada je donio posljednju odluku. Koristeći Rinne Rebirth, Nagato je oživio one koje je ubio u Konohi. Platio je cijenu vlastitim životom. Pain je umro. Nagato se vratio. Na trenutak. Ali njegova priča još nije bila završena. Kada je Pain pao, svijet je mislio da je zlo nestalo. Ali istina je bila daleko složenija. Nagato je umro iscrpljen, slomljen i miran po prvi put u životu. Njegovo tijelo više nije moglo podnijeti moć Rinnegana. Sve što je imao dao u jednom trenutku da ispravi grešku koju je sam stvorio. Za Konan on nije bio bog. Bio je prijatelj. Posljednja veza sa Ahikom i djetinjstvom koje nikada nisu imali. Nagato je umro vjerujući u Naruta. Vjerujući da neko može nositi teret svijeta, a da ne izgubi sebe. Ali rat ne poštuje mrtve. Tokom 4. velikog Shinobi rata, Kabuto Akushi oživio je Nagata pomoću Edo Tenseija. Vraćan iz smrti, ali bez slobodne volje, Nagato je ponovo postao oružje, upravo ono čega se cijelog života bojao. Njegovo tijelo bilo je snažnije nego ikada. Rinnegan u punoj snazi. Bez boli, bez umora, bez sažaljenja. U sukobu protiv Naruta i Killer Beja, Nagato je pokazao zašto je smatran božanstvom. Apsorbovao je Jutsue, kontrolisao bojno polje i gotovo ih pobijedio bez napora. Ali tada se dogodilo nešto ključno. Itachi Uchiha. Zajedno, Itachi i Naruto uspijevaju prekinuti kontrolu Edo Tenseija. Po prvi put nakon smrti, Nagato je ponovo mislio svojom glavom. Njegove prve riječi nisu bile prijetnja. Bilo je priznanje. Shvatio da je cijeli život bio vođen bolom, ali da bol bez izbora ne donosi mir. Pomogao je Itachiju da zaustavi Kabutovu tehniku. Svjesno je prihvatio kraj, znajući da je ovo njegova posljednja šansa da učini nešto ispravno. Prije nego što je zauvijek nestao, ostavio je poruku Narutu. Da mir nikada neće biti lak, ali da vrijedi pokušati. Nagato je nestao kao sjenka. Bez slave, bez spomenika, ali s istinom koju je skupo platio. Završna poruka. Nagato nije bio zlikovac. Bio je dijete rata koje je tražilo mir pogrešnim putem. Njegova priča nije o moći, već o tome šta se dogodi kada bol postane jedini učitelj. Hvala vam što ste pogledali ovu skrivenu priču. Ako vam se svidjelo, ostavite like, napišite komentar i podijelite video, time pomažete da još više ljubitelja animea pronađe naš kanal. Za još misterija, legendi i epskih sudbina iz različitih anime univerzuma, pretplatite se i pogledajte sljedeći video koji vas čeka na ekranu. Vidimo se u sljedećoj priči, gdje svaka legenda nosi svoju tamu i svoju istinu.